Na sramotu cijele Hrvatske, granice slobodnog hrvatskog Vukovara sve su tješnje, ocjena je zapovjedništvo obrane grada. Za Radio 101 javlja Siniša Glavašević. Dok civilno stanovništvo gubi orijentaciju u vremenu jer iz skloništa više ne razlikuje dan od noći, hrvatska linija obrane čini sve da zadrži neprijateljsko nadiranje. Ipak preko 1000 mrtvih i velik broj onih za koje se ni ne zna gdje su, ostaće mrlja na licu one Hrvatske kojoj ni 85 dana nije bilo dovoljno da konkretno i djelotvorno pomogne najvećem simbolu svoje obrane i ponosa. Ovako je u studenom 1991. Siniša Glavašević izvještavao svijet o strahotama koje se događaju u njegovom gradu, u njegovom Vukovaru. Mi smo uspostavili blisku suradnju sa kompletnom ekipom Hrvatskog radija Vukovar u to vrijeme. Ja i Siniša smo bili svakodnevno na vezi, razmjenjivali informacije, a onaj dio komunikacije prema svijetu, i to većinom je Alenka Mirković zbog poznavanja engleskog jezika, i ona je bila davala izjave i u tome bila najaktivnija. Novinar i urednik Hrvatskog radija Vukovar Siniša Glavašević gotovo cijelo vrijeme opsade Vukovara bio je glas napadnutih Vukovaraca i grada pod opsadom velikosrpske agresije. O stravičnim mučenjima zarobljenika, svakodnevnom granatiranju i radu vukovarske bolnice Siniša Glavašević izvještavao je bez ustezanja, često prozivajući mjerodavne zbog nepružanja pomoći. U onom trenutku kad je bila službena medijska blokada Radio Vukovara, mi smo napravili dvije telefonske preskonferencije u Osijeku, i to je bilo onako naš interni dogovor i naš način da pomognemo da se razbije ta blokada. Telefonom sam vodio konferenciju iz Osijeka, Siniša u Vukovaru. Na prvoj konferenciji bio zapovjednik obrane Jastreb, zatim doktorica Bosanac, povjerenik Marin Vidić Bili. 18. novinarsko-književnički susret Grad to ste vi ovoga je puta bio posvećen upravo djelovanju Međunarodnog pres centra u okviru Foreign Press Biroa. Preko tog biroa i preko novinarske profesije iseljenici su dali jedan veliki doprinos, iz razloga što, evo, svjedoci smo i sada rata u Ukrajini, svi znamo što znači kada do nas, ajmo reći, objektivne javnosti, neutralne javnosti, dolaze informacije na osnovu kojih stvaramo sliku o tome koji neprijateljski tabor u ratu je pozitivan, koji je negativan. Iseljenička zajednica bila je 1991. iznimno važna jer je razmjena informacija bila znatno teža nego danas. Za vrijeme ratnih operacija još uvijek je postala jugoslavenska država, diplomacija je bila u rukama Jugoslavije, tadašnji Tanjug i sve medijske kuće su bile jugoslavenske i radile su korist Jugoslavije, i kada je počeo rat, naravno da su oni slali informacije onako kako su oni htjeli i prezentirali. I tu se javljaju onda iseljenici koji su bili itekako upućeni sa situacijom, koji su u svojim državama u kojima su živjeli lobirali. Neprijatelj koristi sva zabranjena sredstva u želji da pokori grad kojeg nema. Tako se već danima koriste zapaljive bombe i bojni otrovi, a zvjerstva prilikom zarobljavanja posebice civila traju već dugo. Zato je nužno da Hrvatska na svojoj najistaknutijoj istočnoj barikadi odmah učini sve da Vukovar dobije tračak svjetlosti od Vinkovaca. Gotovo 3 mjeseca odavde su izlazili apeli i ljutnje istovremeno. Činilo se sve da Hrvatska i svijet dobiju pravu sliku stanja kako bi se onemogućilo bespotrebno prolijevanje krvi, ali pravog praktičnog odgovora još nema. Možda će sljedeći sati za 15.000 još živih majki, staraca, bolesnih i nemoćnih biti bolji. Zadnji novinarski izvještaj Siniša Glavašević je iz Vukovara poslao 18. studenoga 1991. a 20. studenoga odveden je kao ranjenik iz vukovarske bolnice na Ovčaru i ubijen.